Dobar dan svima, još jednom evo isprika na kašnjenju i zahvaljujem se na dolasku na ovu tiskovnu konferenciju koja ima za temu zapravo upoznati hrvatsku javnost i naglasiti joj jednu činjenicu ogromnog pritiska globalističkih ideja koje su pogubne po hrvatski nacionalni identitet i društveni život kakvog smo imali do sad u Hrvatskoj. Što po tim konkretno mislim, navešu kroz nekoliko primjera. Dakle, ne da samo da se nalazimo pred momentom kada će zapravo hrvatska kuna otići u prošlost, kada će Hrvatska izgubiti svoju teško i krvlju stečenu nacionalnu valutu i usvojiti euro i time izgubiti dio svog i nacionalnog identiteta, ali i dio svoje monetarne suverenosti koja svakako ćete se složiti je dio i ukupnog suvereniteta svake države. Ne samo da to provodi vlada briselskog birokrata gospodina Andreja Plenkovića, koji, evo kako i vidimo ovih trenutka, nije bio u stanju zaštititi hrvatske nacionalne interese u Bosni i Hercegovini na način da smo Bosnu i Hercegovinu kao nama susjednu državu, državu u kojoj su tri konstitutivna naroda, koji su po svemu, ukoliko je Ukrajina u toj poziciji ili Moldavija, trebali su i oni dobiti status kandidata zemlje članice Europske unije. Međutim, ono što je još gore, što se događa, na što sam se dužan osvrnuti, jeste svakako programska deklaracija HDZ-a, koja je za sve nas pomalo šokantna, budući barem u onim ostataka sam promišljao o HDZ-u pod Andrejom Plenkovićem da je ostao demokršćanska stranka. Naravno, za stranke poput Možemo, stranke poput SDP-a, Pametno i tako dalje, je jasno da prate taj globalistički trend, da zastupaju tu ideologiju i tu nije ništa novo, tu nema ništa sporno i one se iza toga ne skrivaju. Međutim, u Hrvatskoj se dogodilo nešto jako bitno, je nešto što do sada stožernu demokršćansku stranku u Hrvatskoj praktično prebacuje s one strane Rubikona, znači u jedan ideološki kontekst globalističkog svijeta, globalističke Europe koja negira kršćanstvo, a nastala je na njenim temeljima i koja negira suverene nacije, nego teži nekakvom globalnom svijetu u kojem pod krinkom neimanja razlika zapravo ne poštuje i omalovažava, čak i sa mržnjom gleda na bilo kakvu razliku u smislu specifičnosti, nacionalnih specifičnosti, suverenosti i svih onih vrijednosti zapravo za koje se zalaže. Najbolje to zapravo govori onaj izvadak iz pomenute deklaracije koju je programske deklaracije koju je HDZ usvojio, koja tumači i zapravo napada obitelj, što bi trebala biti jezgra demokršćanskog svjetonazora, i zapravo izjednačava obitelj, odnosno svaku istospolnu zajednicu sa obitelji. To je nešto što do sad u Hrvatskoj nije viđeno, na što sam ja dužan upozoriti, jer vrlo brzo, kako bi malo bio bliži i kako bi najavio što će se događati u Hrvatskoj, ću reći kroz tri primjera. Jedan je, imali ste ga prigodu sada vidjeti kroz nedavno održanu povorku ponosa, takozvani Pride u gradu Zagrebu, kroz obojane klupe, gdje smo vidjeli, i ja ću se prisjetiti vremena apartheida, kada su klupe za jedne i klupe za druge predstavljale i dan danas su sasvim jedan drugačiji kontekst, nešto negativno. Ne vidim čemu sad neko ima potrebu izdvajati, ukazivati i upirati prstom na različite, a to sada radi sam taj svjetonazor. Međutim, jasno mi je šta radi Možemo, gospodin Tomašević, SDP, SDSS i tako dalje. Međutim, gospodin Andrej Plenković, koji je na čelu demokršćanske stranke, doista sada navodnici stoje, jer to više nije demokršćanska stranka, on je vrlo otvoreno rekao da vodi vladu i teži vladi manjinsku liberalnu vladu i on doista takvu politiku vodi. I ja moram reći da ono što će nam se po dva i po tri dogovoriti jeste ta Europa koju nam on donosi u Hrvatsku,
a vi ćete sami prepoznati jer su upravo vi, evo, vaše kolege u medijima, ja ću čitati vaše naslove. Jedan od njih je Deutsche Bahn od 23. Dakle, njemačka državna željeznica od 2023. uvodi pokraj muškog i ženskog spola, uvodi i nešto treće za one koji nisu ni muškarci ni žene. I još jedan strašniji primjer, također iz Njemačke, koja je diktira tempo u Europi, gdje škole u Njemačkoj, konkretno u pitanju je grad Ulm, dakle, u osnovnoj i srednjoj školi miču muške i ženske WC i postoji samo jedan WC, jer eto, to je valjda nešto normalno, to je novo normalno i to je nešto što je demokršćansko i u tradiciji nacionalnih vrijednosti i vrijednosti Europske unije. Jasna poruka je hrvatskoj javnosti, neka pogledaju reakciju tijela Hrvatske demokratske zajednice koje je poslalo poruku Andreju Plenkoviću svojim nedolaskom na Sabor, gdje od 2000 izaslanika samo njih 900 na kraju glasalo. I osvijetlimo si činjenicu da smjer kojim ide Hrvatska, kamo je vode određeni čelnici na lokalnoj razini, ali nažalost i vlada Republike Hrvatske liberalnog svjetonazora pod ravnanjem gospodina Plenkovića, mic po mic, korak po korak zatire sve ono što je bilo suvereno, što je bilo hrvatski, a dovodi nam globalizam i svijet. Još malo, bit će nepoželjno u ovoj državi reći i izjasniti se kao žena ili muškarac, bit će nemoguće i jako nepoželjno izjasniti se kao katolik ili kao Hrvat. I ukoliko se to, ne daj Bože, dogodi, pozivam ljude da si osvijeste da je to bio trenutak kada su dali povjerenje ovakvim ljudima da vode Republiku Hrvatsku. Hvala lijepo.